Uskrs je jedan od najvažnijih katoličkih blagdana, simbolišega farbanja uskrsnih jaja, a djeca su ta koja se najviše tome raduju. Pa ja sam na ovom jajetu nacrtala cvijet. Najviše jaja volim brojiti u plavoj i crvenoj boji. A volim crtati tako nešto, cvijet u vezi proljeća, uskrsa, zeca i tako nešto. Cvijet je, na primjer, zeke, sve što je vezano za uskrs. Baje to su neke vedrije, baje, na primjer, žuta, plava, roza, crvena i ostali. Farbanje jaja koje organizuje Udruga žena Snaga Timuna prije svega ima za cilj da se tradicija prenese na najmlađe. Iako postoje moderne tehnike bojanja, nastoji se da se jaja farbaju na što tradicionalniji način. Mi koristimo biotehniku farbanja jaja koja je postojala od davnina, farbanje prirodnim bojama kao što je na primjer kuhanje u koprivi ili žari, kuhanje u lukovini, to je ljuska koja se iskuhavanjem ljuske jajeta dobiva intenzivnija boja koja je smeđa ili skoro crvena. Zatim farbanje u cvekli, tako se dobiva crvena boja i na različite prirodne načine, recimo jedna od tehnika je i kuhanje jaja u maslačku kako bi dobili žutu boju. I ove godine akcija farbanja jaja ima humanu notu. Uskršnja jaja će udruga pokloniti Centru za ranu intervenciju Mali svijet Lukavac i učenicima osnovne škole Pasci u Pascima. Prvenstveno razvijamo empatiju ove djeci, naravno i humanost i tu neku vjersku stranu kako bi djeca sudjelovala i u vjerskom životu. Kao što sam već rekla, jaja će biti poklonjena, dječica radi, boji ta jaja na različite načine, različitim tehnikama i kao što vidite, veseli se tome. Znači uvijek se tim jajima najviše djeca veseli. I evo, kao naši dugogodišnji prijatelji, Udruga žena Snaga Timuna i kolektiv evo, Radio Televizije Slon i zapravo naši vjerni partneri Eurovip poklanja kafu Brazil, evo da u sreći popijete kafu ovdje, pošto znamo da stvarno imate mnogo, mnogo aktivnosti, a vjerujemo da kafe nikad nije na odmet. Hvala vam najljepša, hvala vama i vašim sponzorima, prijateljima.